Pravnik poslova delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Renzo Davidi s ambasadorima i diplomatama šest zemalja članica Unije obišao je općine Orašje i Odžak stradale od poplava. Kao razlog današnjeg posjeta izaslanstva evropskih diplomata posavskim općinama stradalim od poplava Orašju i Odžaku bio je da se upoznaju s potrebama stanovništva i kako su utrošena sredstva iz evropske pomoći. Prije podne su obišli općinu Orašje. Ovo je jedna od općina koja je bila među najteže pogođenima tokom poplava u okviru finansijskih mogućnosti i sredstava i naravno u skladu sa određenim kriterijima pokušavamo da pomognemo koliko je moguće. U Vidovicama su obišli dvije obitelji čije su kuće obnovljene sredstvima Evropske unije. Ima nas sada četvoro u kući. Ima i brat ovdje moj, isto u njega nije obnovi i to i on je peti sa nama u kući. Mene ovo puno znači, mene ovo je velika pomoć. U Orašju su nazočili primopredaji plastenika koji su dio programa humanog deminiranja, također financiranog sredstvima Evropske unije, čiji je cilj očistiti zemljište i pretvoriti ga u plodno, jer obnova poljoprivrede prioritet je u obnovi poslije stradanja. Mi se nadamo da ćemo, dakle, uz pomoć ambasadora koji su ovdje prisutni i Europske komisije, dakle, uskoro imati konkretne programe, znači pomoći da poljoprivreda iduće godine bude vraćena na noge na kakvim je bila prije poplava. Na području općine Odžak su obišli prvu i osnovnu školu koja je obnovljena europskim sredstvima. Jako smo zadovoljni s tim što je sve gotovo i što naša djeca od ponedjeljka mogu ponovo ići u svoju matičnu školu. Posjet ovako visokog izaslanstva ovim područjima uz obećanu pomoć ima značaj u osvjedočenju razmjera stradanja.